sekundi da ne budete u taj mobitel ili tamo, ja bih rekao, jedanput otvorite uši, vi sebe slušate, nikog drugog. Ja bih rekao ovo, prvenstveno isto nije selektivna, ali neki pate ove selektivne amnezije, vi se bojite neke stvari reći. A koje stvari bojite? Šta je geneza svega ovoga? Zaštića svjedoka. Pa ko vam sjedi na sudovima, državno odvjetništvo? Ko su ti ljudi koji su u bivšem sustavu ljudi zatvarali što su pisali da je neko je pričao vic da je Tito farbo kosu 2 godine. Ali tamo mladi gospoda, tamo meni desno i lijevo, mislim desno, to je veoma smiješno tu, umiru svjedoci, umiru u Kanadi, Australiji, njih niko ne pita. A šta ih niko ne pita? Niko ne pita za 140 masovnih grobnica u Zagrebu, ovdje gdje je poginulo 30.000 ljudi. Niko ne pita za šefa Ozne u Bjelovaru, gdje imate stotine masovnih grobnica šuma Lug, gdje su ljudi vezani za drva i živo spaljivani. Niko ne govori o najvećem ekonomskom zločinu u povijesti jugoistočne Europe, to je privatizacija, nacionalizacija. O tome se šuti. Selektivna amnezija. Pa kako možete pobiti pola milijuna ljudi, o tome niko ne govori. Šta je sa novcem, Mr. Varga, molim? Šta se događa sa najvećom pljačkom do 90. gdje su stotine milijuna dolara izvučene na bankovne račune vani i sad se vraćaju natrag kao direkt stranu investiciju? Ko je arhitekt privatizacije i pretvorbe? Ko su ti ljudi? Ko je najbolje znao cijenu poduzeća na otvorenom tržištu? Po centralni komitet, danas vam vlada feldmaršali, nije bitno koji su stranci. Zašto su jedine zemlje u Europi koje nisu proveli ilustracijske zakone postkomunističke Europskoj uniji Slovenija i Hrvatska? To je zašto nema istine, zašto nema katarze, to je zašto danas slovi jedan čovjek ovdje govori o holokaustu, a niko u Hrvatskoj nije čuo riječ holodomor, gladomor. Šta je nama? I mi očekujemo katarzu. A za katarzu potpuno je cjelovita istina. Hvala. Odgovor.